Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Teme, subota 2.30 popodne u trenutku snimanja ovog videa. Malo prije sam se tek probudio, do 6. jutro smo smo bili u akciji, veliki koncert smo imali i tako dalje, ugostiteljstvo na najjače, ovaj, želim se baviti sa više temom, ovom video bit će kripto vijesti, bit će svega živoga, međutim prvo želim pozvati vas koji ste e, baš ono hardcore vjerni fanovi ovog kanala i koji ste se toliko povezali uz ovaj kanal da osjećate uvijek neku potrebu da me negdje branite i tako dalje, a novi ste ovdje na kanalu, e, pa čisto želim ponoviti vama što sam ponovio već prije možda 8-9 mjeseci, prije dvije godine i tako dalje, ljudi. Hvala vam srca, ali molim vas, nemojte. Nema potrebe. Nema potrebe, znači, to nije utakmica koju mi igramo, to nije svijet u koji se mi želimo spuštati, to nije razina na koju želimo ići. Znači, ono, imate, imate svinjac, imate blato i svinje se valjaju u blatu i nemojte ulaziti u to blato. Ljudi uprljačete se, a svinja uživaju u valjanju u blatu a vi niste vrijedni toga. Nemojte, nema potrebe. Hvala vam najljepša svima, nema potrebe, znači, e, nisam plaćen od Nogometnog saveza za reklamiranje tokena vatrani, kako kažu, e, to nije projekt koji mene plaća da ga reklamiram, znači, ne, nema veze s vezom, znači, to mogu reći samo zlobne osobe. Tako da, nema potrebe, hvala vam najljepša, šaljete poruke cijelo jutro, jesi vidi ovo, jesi vidio ovo, ljudi, dobre, dobre, bavimo se ozbiljnim temama, ozbiljni smo ljudi, i nećemo ulaziti uopće u takve stvari znamo da Balkan traži krv, jer jednostavno ako je baka prase objavio video, ti želiš followere, ti želiš preglede, odmah tamo napraviš video proti baka praseta i onda stojiš doma i moliš Boga, moliš Boga da ti baka prase odgovori jer znaš ako ti baka prase odgovori dobit ćeš odmah ovaj, 10-15 tisuća followera pa onda ti snimaš reagiram na reakciju, onda on snima reagiram na reakciju od reakcije i tako Balkan YouTube svijet funkcionira, ljudi ovdje na Balkanu tako očekuju da to tako mora biti, da YouTuberi postoje isključivo, da bi se oni međusobno pljucali, isključivo da bi onda vojska jednih i vojska drugih se međusobno kačila u komentarima, da jedni brane, drugi napadaju, pa da njegovi nje, napadaju ove, a njegovi napadaju Ljudi, ozbiljni smo ljudi i nećemo se baviti sa takvim stvarima, tako da ja ne promoviram token vatrani. Velika razlika, pazite, od zlobnosti i, dobrog, i dobre namjere. Jedno je reći promovira, a drugo je reći obrađuje. Ja obrađujem pro projekt Vatrani za mene i za sve moje followere koji su uložili novac u taj projekt i koji žele znati informacije. Ja pronalazim informacije i serviram ih preko svojih videa ljudima koji žele vidjeti te informacije. U ovom slučaju, token vatrani, iskopali smo toliko toga pozitivnih i negativnih stvari. Ima jako puno i negativnih stvari u kojima sam otvoreno imenom i prezimenom sa svojim likom ovdje vama rekao što mislim da ne valja, o, čak sam ih i optužio za neke manipulacije, čak sam rekao i da, i da dampaju neki tamo ljudi koji su dobili očito tokene prije, čak sam rekao da mi nije normalno da su dobili 1,5 milijon tokena savjetnici samo, plus drugi budžet za marketing i tako dalje. Optužio sam marketing da ne radi ništa, znači ulazio sam u transakcije, u, u video od prije dva dana ušli smo u transakcije gdje sam vam pokazao koji novčanik, kada, kome, gdje je slao, na koji datum, kad je dampao i da je opet prebacio 25.000 tokena, spremni da ih rasproda. Znači, to nije promoviranje. To je obrada projekta. Međutim, razlika je ići sa dobrom namjerom, u kritiku razlika je ići sa zlom namjerom. Tako da, uvijek će biti tih zlobnika jednostavno, čovjek vam kaže želi followere, normalna stvar, pazite ljudi, vi, evo, ja vam kažem, pazite 30 i ja mislim da je 32k, 32.000 followera, ne znam, više nije, može 33. Na, na ovaj broj ljudi tu mora biti 4-5 tisuća ljudi koji te ne žele pratiti, kojima se gadiš, koji te ne podnose, koji bi sutra na ulici da te sretnute, pljunuli, koji ti jebu mater da, da, da se izrazim, tako i tako dalje. I sad ti ako želiš rasti i želiš tu publiku, želiš uzeti te hejtere sebi, ti moraš graditi kanal na hejtu, svoj kanal na hejtu. Jer jednostavno znaš da postoja veliki broj ljudi koji ne podnose kanal kripto teme, koji ne podnose juru, koji mu sve po spisku svakodnevno, oni se nalaze svukuda i ajmo ih grupirati na jedno mjesto i jednostavno od toga dobro živjeti. I to je legitimno, to je ok, to poštujem, to je neća strategija i tako dalje. Međutim, reći da je Jure jako dobro plaćen od hns to je već zlobno. Reći da je to jedna velika prevara je zlobno. I onda kao dokaz te prevare, kao dokaz velike prevare od tokena vatrani, pokazati ljudima da je neki klinac negdje nekad napravio neki tamo token, mislim njemačka ili tako nekako, i to je bio pump and dump šema, i zato jer je neki klinac tamo negdje nekad napravio to, svi fan tokeni su prevara. Kad odete na stranicu socios.com, tamo postoje deseci projekata, najveći nogometni klubovi, najveći nogometni savezi, da li su svi oni prevara zato jer je neki tamo klinac negdje nekad napravio na, na nekom blockchainu neki token nazvao ga njemačka austrija španjolska francuska i tako dalje jer su uspjeli nekog uvjeriti da je to tamo uh, dobra priča na nekom forumu telegramu nemam pojma kako uzeli par tisuća dolara i pobjegli pa takvih prevara je na stotine ali da li to znači da su ovi službeni da li je argentina projekt prevara brazil uh, brazil token da li je prevara Italija token, koji god, Portugal token, redom možemo nabrajati. Da li su oni prevara? Zato jer je neki klinac negdje nekad tamo napravio neki token i nazvao ga Njemačka. A, u isto, a to nije službeni token od Njemačka. Pa evo vi sada uložite 300-400 dolara, otiđite na Fiver, otiđite bilo te i vi napravite token Hrvatska nogometna momčad. HNM. Evo ga. Ili uh, Vatren, idemo do kraja. VDK token. Napravite token za par sto eura, napravite neku grupu na Balkanu, skupite 500 ljudi, krenite svi pumpati na njega, popalite lovu i to je to. Pump and dump, prevara. Međutim, da li to znači da je projekt vatreni prevara zato jer ćete vi napraviti neku svoju prevaru? Ne znači. Hrvatski nogometni savez je potpisao ugovor služben, znači sa kompanijom, koja će za njih odraditi projekt koja je to napravila na poligonu na jednoj od najvećih znači od top pet možda, možda poligon je možda tu negdje znači kod najveće svjetske kompanije biraju poligon za svoje, za svoje projekte oni su odabrali poligon kao partnera na poligonu su napravili službeni token hrvatske nogometne reprezentacije i lansirali su ga i to su činjenice to su fakti a to što je tamo neki klinac u Njemačkoj prije ko zna koliko napravio neki fake token, može ga nazvati kako god hoće, Kroacija, kako to nema veze s ovim. I neko ko vam servira ovo kao prevaru, taj je očito ili nepismen ili zločest. Pazite, ili nepismen ili zločest. Ili zloban. Ne vjerujem da je nepismen, znači vjerojatno je ovo drugo. Reći da, je, da sam ja plaćen, da sam to je, ono, strašno. I dobro, neću se uopće ograđivati jer se nema smisla ograđivati, to tako ide, super, odlično, e, dobro je dok me ne imenuju, jer kad me imenuju onda poslije cvile na sudovima plaću, lijepe odštete, lijepe odštete se plaćaju i jednostavno poslije se to sve uloži u neke nove projekte, tako da ok, dok te ne imenuju. Međutim, u ovom se, se sve zna na koga cilja. I zato želim reći, želim reći sljedeće, e, ako su fan tokeni prevara. Zašto si onda uložio u Porto token, koji je fan token? Zašto si uložio u Lazio token, koji je fan token? Kužiš? Vraćamo se. Jesi li zloban ili si nepismen? Ja mislim da si zloban. Jer objavljaš videa da ulažeš fan token Lazio, pa objavljaš videa da uložiš u fan, u fan token ovaj, u fan token onaj, ali ne. Hrvatski fan token je prevara, zato jer ga Jure promovira. Ne, Jure ga obrađuje. Jure ga obrađuje. I ovaj, nećemo se više baviti s tim. I molim moli vas, sve vas, molim vas, molim vas, ljudi. Život je prekratak. Život je prekratak i život nije proba pa ćete biti pametniji u nekom drugom životu. I nemojte trošiti minutu svog vremena da bi vi negdje branili kripto teme. Pustite, sve pustite, sve pustite, vrijeme uvijek pokaže tako da nemojte me braniti. Velika zahvala. Ovako, sad to je trebala biti sljedeća tema, jedna od tema, kasnije taj token vatre, uopće sam nisam htio sad baviti s njim, on toliko dobrih vijesti, međutim dobio sam još jednu, još jednu poruku na, na e-mail, znači jedan moj dragi gledatelj je malo nervozan i živčan i tako dalje vezano za ovo spaljivanje tokena, on je izgubio, projektu, izgubio malo povjerenje u ovaj projekt jer ljudi nisu isti trend spalili, spalili tokene jučer kako su obećali, nego su danas spalili milijoni nešto komada i tako dalje. I on kaže, ovo je jako zanimljivo, kaže, sumnjivo mi je da je Hrvatska u polufinalu svjetskog prvenstva, a cijena se ne miče smješta. Zapravo, nevjerojatno. Znači, to ne može biti ispravno. Može biti ispravno, znate zašto? Vraćamo se na ono s početka, kad smo ušli u ovaj projekt. Zašto je ovo sasvim normalno, zašto cijena nije eksplodirala u nebo? Zato je za ovaj projekt ne zna nitko zato jer ovaj projekt ima 300 i nešto holdera i da bi ovaj projekt išao u nebo svi oni trebaju trpati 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 i, i, i pumpati ga ako ovi ljudi ne ulažu novac a nema, nema još velike potražnje za projektom nema veze da su oni spalili jedan milijun komada cijena mu neće ići toliko jako gore to je matematika osnovna matematika i to je vrlo jasno međutim mi sad imamo podatak, mi, sad ću vam to odmah pokazati, mi sad imamo podatak, mi sad imamo podatak a, ovdje, a, znači, evo ga, 0 ta adresa, 1 milijon i 227 tisuća tokena je spaljeno. Ali pazite ovo, od 30 milijuna oni su spalili već 4% plaja. Znači, ovo nije promoviranje nekoga, ovo nije guranje nekoga, da se razumijemo. 4% suplaja spalit u par tjedana. Ovo dugo nisam vidio. I moj naklon, long term, dugoročno, ovo je bolesna stvar. Sjećate li se Baby Dodge projekta? Milijarde toke na supply. Oni najavljuju povodom rođenda na veliko spaljivanje 500.000 tisuća komada. Znate što je 500 tisuća komada spalit na jedan supply koji je u nebo? Ništa. A to se najavljuje kao nešto veliko. A ovdje imate situaciju Projekt koji ima 30 milijuna supply, oni spale u jedan dan milijoni nešto. Znači to je velika, velika stvar. I znači ovo je dugoročno. Ja pita ljude koji investiraju nešto u ovo sitno, da li ste spremni ovaj projekt pustiti do sljedećeg europskog prvenstva? Onda ljudi zastanu, to je za dvije godine. Da li ste spremni ovaj projekt pustiti da stoji do sljedećeg svjetskog prvenstva? Kužite, zamislite vi sad ovo. Nisam planirao i sad, evo, opet sam odužio video o vatrenima ono, doslovno, ali evo. Novci su i moji unutra i vaši su i moramo se s tim baviti. Pazite ovo, oni su danas palili jedan milion i nešto tokena, sad mu je supply na 28 miliona i nešto gore. Koliko Hrvatska ima odigrat utakmica u sljedeće recimo, samo dvije godine? Ali ajmo staviti četiri. Četiri godine. Znači, Liga nacija... Liga nacija... Liga nacija. Znači, kvalifikacije za europsko prvenstvo. Pa europsko prvenstvo, pa kvalifikacija za svjetsko prvenstvo. Znači, to, to je sve skupa, prijateljske utakmice. Koliko je to? 60 utakmica. 60 utakmica, recimo. A oni imaju politiku spaljivanja 5000 tokena za svaki gol koji Hrvatska zabije. 10.000 tokena svaki put kad Hrvatska pobjedi. Svaki put Hrvatska pobjedi 10.000 tokena ako neki igrač zabije gol po 5000 tokena, ako ne primimo gol, ako odigramo, na primjer, bez primljenog gola 5000 tokena, ako Hrvatska zabije 3 ili više gola 5000 tokena i tako dalje. Znači, ovakvim burn mehanizmom oni će u sljedeće četiri godine spaliti 5 milijuna komada. Imali smo sad ovu, ako Hrvatska prođe Brazil, milion tokena. Kakva nas sad burn kampanja čeka za, za Argentinu? Ali nebitno je. Kakva nas čeka za sljedeće europsko prvenstvo po skupinama? Znači, Ulaganje u kriptovalute, ja ne gledam kao ulazak u kladionicu, uložio sam jučer novac, Hrvatska je prošla Brazil, zašto cijena nije išla puta tri? Kako da ide puta tri? Znači, edukacija je i Vraćamo se na ono s početka. Što je kriptoistraga? Da li je kriptoistraga uperit prstom u juru, prozvat ga prevarantom, samo da bi dobio više followera, a ne pokazat ljudima tu istragu, ne pokazat ljudima kontrakt od tog prevarantskog tokena i kontrakt od vatrenih tokena pa reći ovo nije isto, to nije ista priča. Pa pokazati ljudima da je ovo službeni token od reprezentacije, a da je ovo neki pump and dump šema pa reći ovo nije isto. Ili reći ljudima uh, Porto, Lazio, nije prevara. Znate koliko je bilo u, u, u Rimu pre, pump and dump šema, prevara navijačkih uh, Lazio, ovakvih, onakvih, Italija, svega masu. Pa niko nije rekao da je token Lazio prevara. Ne, to je službena kriptovaluta nogometnog kluba Lazio. Isto kao što je Vatrani službena kriptovaluta Hrvatske nogometne reprezentacije. I vraćamo se na to, uh, vraćamo se na to uh, vezano za, za promoviranje i tako dalje. Da li bi ja promovirao projekt u kojem sam u ovom ovdje videu optužio ljude da manipuliraju sa cijenom, da manipuliraju, da dampaju i tako dalje. Da li sam u ovom videu od 19 minuta u kojem sam objašnjavao ljudima da ljudi koji su savjetnici su dobili 1,5 milijun tokena, što za mene nije normalno, 1,5 milijun tokena u svakom trenutku mogu uništiti ovaj projekt, ovi ljudi. Da li je to promoviranje ili upozoravanje? Ja sam ovdje uložio svoj novac, svoj vlastiti novac. To se mora razumjeti. Niko nije za ovo platio. Ja sam toke našao kad ga niko nije vidio. Kad nitko nije znao da je izašao na minjašnicu i rekao svojim gledateljima ljudi, imam nešto jako zanimljivo. Mislim da je jako zanimljivo zateri za ovoga To je jedan od najvećih brendova u svijetu nogometa. Ne pričamo o tome borba protiv hns Mamić, Kustić, ovaj, onaj. Ja sam prvi tu ako treba reći. I godinama sam protiv toga. Mi ovdje pričamo samo o investiranju nas koji ulažemo svoj novac u kriptovalute, da bi na tim investicijama zaradili. I ne zanima me da li se zove HNS ili se zove kako god. Iz ovog stoji najveći, najveći jedan od najvećih brendova u svijetu nogometa. Dva svjetska prvenstva za redom polufinalista. I normalna stvar kad vidiš koliki je supply, normalna stvar kad vidiš koliki potencijal ima, normalna stvar kad vidiš da ga nema na niti jednoj mjenjačnici, da ti radi onaj okidač u glavi. Ali da bi ti taj okidač proradio, treba se educirati, a ne slušati onoga iz mase koji je najglasniji. Zato vam uvijek preporučim grupu Crypto Insider. Ti ljudi istražuju projekte. Zašto nitko iz te grupe nije napravio istragu i rekao token vatren je prevara i Jure je prevarant, Jure je plaćen od projekta od HNS-a i tako dalje. Zato jer mora postojati trag da je Jure plaćen, zato jer mora postojati dokaz da je Jure plaćen, zato jer mora postojati dokaz da je token prevara, zato jer mora postojati dokaz da je token pump and šema, zato jer mora postojati dokaz da je neki klinac negdje nekad tamo napravio za 100 dolara na bnb u uh, Kroacija neki hrvatska token i da je to prevara. Mora postojati dokaz da je projekt koji je napravljen na poligonu, mora postojati dokaz da su ugovori koje je HNS potpisao s nekim prevara. Ne postoji jedan jedini dokaz da je ovaj projekt prevara. Ne postoji. Nema ga. Nađite ga vi ako možete. Nema ga, ali najlakše napraviti YouTube kanal, sakriti svoje lice, staviti glas, staviti uh, uh, neki video da se vrti i reći Jure je prevarent, Jure je plaćen od Hrvatskog nogometnog saveza da pumpa ovaj projekt. Pa, ka, pa prije bi se ubio nego uzeo jednu jedinu kunu od Hrvatskog nogometnog saveza. Zbog svih godina borbe Protiv ljudi iz tog saveza koji su bili kvarni zbog svih godina borbe e, mla, nekoliko generacija po Hrvatskoj a, koji su ukazivali na svašta u tom HNS-u. Pa nikad ne bi surađivao s njima. Ali ovo je projekt, ljudi moji, ja ne znam imate iPhone, ima neko, ja imam iPhone ovaj. Možda vi imate Android. I ne volite iPhone. I svoj Android volite najviše na svijetu, ali da vidite dionice Apple-a. Na sniženju. Da li bi ih vi kupili? Ja bi kupio. Ja bi kupio. Ista stvar je ovdje. Ja možda imam loše mišljenje o nekim ljudima iz HNS-a. Međutim, ovaj projekt. Ekipa koja stoji za ovog projekta. Znači, kompanija koja radi ovo za HNS. Sam poligon kojeg obožavam projekt i sve živo što je tu uključeno činjenica da ga nema na pa znači meni je sve to poklopljeno da kažem ok idem svoj novac uložiti unutra i uložio sam i drago mi da sam uložio i još ne prodajem a u lijepim sam profitima nešto sitno sam prodao na početku i to je to ali u velikim sam profitima i ne prodajem i neću prodavati zato jer vidim gdje ovo ide i nema tu zle namjere ali ovo je jako zla namjera ovako nešto reći. Vi ste imali youtubere koji, koji, su doslovno mene proglasili prevarantom da, da pump and dump šemama, uzimam ljudima novce i tako dalje. S njima ću se još vidjeti na sudu čim uđe Srbija u Europsku uniju ovaj, da mi bude puno lakši postupak suđenja. Tu će, jedan kroz jedan su mi odvjetnici rekli će biti odštete, to ću isto uložiti u kriptovalute. Ovi ovdje ovi ovdje lokalni kad takve stvari naprave, onda poslije cvile na sudu i, jer one suze da nisu oni tako mislili da su ih da su oni tako mislili, jer svi u njihovoj grupi su im tako objašnjavali, svi njihovi friendovi vidjeli su na Facebooku i tako dalje. I onda oni jadni snime video, optužete za nešto, poslije svile tamo. I čeka to je ove neke iz Srbije isto, čim Srpska, Srbija uđe u Europsku uniju. Oće jednom za dvije, tri godine. Pa gdje je odgovornost? Ne možeš ti upreti prstom u nekoga i reći on je prevarant i to je to. Daj mi nešto čovječe, si normalan? Kakav HNS? Kome plaća? Gdje je ta lova od HNS-a? Pa čovječe, evo ti pogledaj ovdje. Ovdje pogledaj, evo još jedan puta da ti pokažem, ovo ti moram pokazati jer ti si radio istrago, ovo nisi pogledao. Ti si radio istrago, ovo nisi pogledao. Token vatren, ja sam to već rekao. 5%, 1,5 milijon tokena advajzorima. 1,5 milijon tokena. Znaš što znači? 1,5 milijon eura, bit će token sigurno preko 1 dolar će mu cijena koštati. Savjetnici će dobiti preko 10 milijona kuna. Savjetnici ovog projekta preko 10 miliona. Nisi rekao da je to problem. Ne. Jer ne možeš dobiti tako gledatelje. Ne možeš dobiti followere. Ti si rekao da je Jure plaćen. Bez dokaza. A nisam plaćen. Nađi mi dokaz da sam plaćen od hns -a. Ja ću ti da duplo. Troduplo, petaroduplo, struko. Nađi mi dokaz. Nema ga jer nisam plaćen. Kužiš? Ali Balkan tako funkcionira. Balkan traži krv. Balkan hoće da idemo u korito Da se valjamo u blatu I da svi dobro od toga živimo E ja neću, ne prihvaćam tu utakmicu Ne idem u to korito, idem svojim putem Očito je vas 30 i nešto tisuća Procijenilo da je to Ispravan put I očito se zato ovdje na mom kanalu Jer vas ne zanima hejt, jer vas ne zanima skrivanje Iza za profila Iza u, u produkciji Jer vas zanima oči u oči što vam imam reći I puno puta vas živcira Iritira Puno puta me mrzite zbog tog moga kad vam kažem dajte mi jedan like, puno mi znači. Ne znači meni ništa, boli me ona stvar za like. Znači youtube znači, ne meni. youtube znači. I kad ga vi date, pomažete tako meni, ne meni, nego youtube da prepozna da vas zanima takav sadržaj i da vam ga pokaže još. I kad vam ga pokaže još, vi gledate onda još više i tako dalje. Nije to ono moj ego da ja brojim lajkove. Boli me briga za lajkove. Ali me puno znači ta podrška. Jer YouTube znači, jer YouTube onda zna što vi gledate, kakav sadržaj gledate i što će vam taj kanal ponuditi. Ista stvar je, legitimno je tako i napraviti kanal eh, i dati mu neki ime videu, kriptovaluta i kripto teme koristiti u svakom videu i snimati svaka tri mjeseca neki hate video protiv mene i mog kanala. To je strategija, super, poštujem, ja sam imao takvu strategiju u početku kad sam po Bitcoinu, Pi Networku pljucao mjesec dana da privučem pozornost i tako dalje. I to je ok, ljudi to rade i neka rade. Sve pet. A gdje je granica? Gdje je granica kad pogledaš sebe u ogledalo, briješ se ujutro i kažeš da na onaj evil, onaj Austin Power, znaš danas ću proglasiti uru prevarantom. Pa kakav si ti to čovjek onda? Samo zato da bi te sto ljudi zapratilo, sad ću ga proglasiti prevarantom, sad ću ga proglasiti prevarom, sad ću ga proglasiti da, da, njemu HNS plaća, da je on jako dobro plaćen. Ono, želiš zagrabit iz mog bazena followera da ti dobiješ svojih par tisuća jer se godinama boriš pa ne možeš se probiti. Pa evo ti, evo ja, evo ja ću zamoliti sad ljude, evo ga, čekaj samo malo, ovo nisam napravio nikad na kanalu, evo ja ću sad od srca, od srca ću zamoliti, znači, od srca ću zamoliti, znači, sve svoje hejtere, sve svoje followere. Evo, prvi put ovo radim. Samo da nađem kanal. Evo, zapratite čovjeka. Ja vas molim, ovdje vas molim, preklinje vas. Ako želite u kriptu opstat, ako želite u kriptu zaraditi neki novac, ako želite u kriptu preživjeti, evo ja vas molim, zapratite ovaj profil, skupite se vas, pet tisuća, deset tisuća, svi na jednom mjestu. Svi se skupite, pratite čovjeka, ali prije svega pogledajte ovaj video, ne kupuj Pogledajte ovaj video, obavezno pogledajte ovaj video, pogledajte prije toga sva moja video o tokenu VATRAN, sva moja video. Znači, pogledajte video gdje sam našao projekt u kojem sam objasnio zašto, zašto ovaj projekt, pa pogledajte video u kojem sam rekao, u kojem sam optužio ljude da manipuliraju unutra, pa pogledajte video u kojem sam rekao zašto mislim da će ići preko 1 dolar, pa pogledajte video u kojem sam iskopao podatke o sumnjivim transakcijama, pa pogledajte video u kojem sam navljio burn, pa pogledajte sva videa koliko vremena, koliko dana i noći je utrošeno, razmislite, da bi ja sva ta videa snimio, ušao u dubinu priče i donio odluke da li ću ja investirati u taj projekt i zašto ja mislim da će taj projekt nešto napraviti. A onda pogledajte ovaj video na ovom kanalu. I onda vi odvagnite vi odvagnite ovaj, ko ima zle namjere i tako dalje. I to je to. I onda obavezno zapratite momke iz Crypto Insider da vas oni nauče kako se rade kripto istrage i onda nikad nećete ući u projekt jer je neko nešto objavio. Onda ćete ući u projekt zato jer ste vi potrošili 10 sati vremena, 20 sati svog vremena da bi istraživali neki projekt jer ste vi rekli čekaj malo, ovaj mi govori da je prevara, Idem ja pogledati jel to prevara. Onda ćete vi otići na internet, pa ćete vi vidjeti da je tamo nekad neki negdje klinac napravio neki kontrakt, prevario 50 ljudi i uzeo novce i da zbog tog tamo nekad negdje klinca sada dolazi neki frajer i vama kaže token vatreni je prevara, a Jura je plaćenik. I ovo ovaj je jedan veliki skem. Znači, vi naučite raditi kripto istrage, nisam bitan ja, nije bitan on, nije bitan niko u ovom kripto space -u. Vi ste bitni da se vi educirate, da informacije koje vam ja dam, koje vam da bilo ko, kad dobijete te informacije, grupa kripto Insider, bilo koji projekti. Znači, vi kad sebe posložite u ovom kripto svijetu, da vi kažete, ok, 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 ovako, ovu informaciju mi je dao kanal Kripto Teme o tom projektu. Ovo sam pročitao kod ovoga projekta. Ovo sam pročitao ovdje. Ovo je rekao ovaj. Ovo je rekao onaj. Aha, sad sam ja dovoljno kvalitetna i posložena osoba da ja kažem idem ja od svih ovih informacija sada sve to istražiti i dobiti svoju sliku. Dobiti svoju sliku o projektu i onda ću ja na temelju mojih vlastitih istraživanja moje slike o tom projektu uložiti svoj vlastiti novac ili neću uložiti u taj projekt. E tako se to radi. I onda kad vam neko kaže da je token vatreni prevara, a da je Jure plaćenik i prevarant, onda ćete umjesto da idete u to korito, u valjenju, u blatu, umjesto da kažete je ili nije nebitno, onda ćete vi reći čekaj malo, idem ja to sam provjerit. I kad sami provjerite, onda ćete reći čekaj malo, pa koje su namjere ovog tipa koji je proglasio projekt prevarom a njega prevarantom koji je plaćen od strane HNS-a da pumpa ovaj projekt i onda će vam sve biti jasno i zato za sve nove nemojte me braniti molim vas molim vas nemojte me braniti molim vas ovaj projekt ovaj kanal kripto teme od prvog dana do danas imenom i prezimenom stojim ispred vas učim razvijam se Radim ja greške od početka ispravljam te greške. Snimao sam znati sami po parkovima, po šumama. Svakako. Radio sam na produkciji, radio sam na sadržaju, radio sam na filtriranju sadržaja, radio sam na, na, na izbacivanju razno raznih načina, pristupa, obrada. Razvijamo se svi s godinama. Zreli smo, stariji smo, pametniji smo. Možda smo baš zato i narasli do jedne ovolike zajednice. I nikad u ovih nekoliko godina nisam upra prstom u nekoga od kolega na sceni. Nikad ne postoji jedan jedini video, jedna jedina rečenica. Nikad u nikog nisam upra prstom i da mi to bude strategija za rast. Ne, ja sam griješio, ja sam ispravljao greške, ja sam se razvijao, ja sam se trudio, ja sam izgubio dane, dane, tjedne, mjesece i godine na vlastitoj edukaciji da bi nešto napravio. I vjerujem da sam na dobrom putu. I nikad nisam koristio polugu da snimam svaka dva mjeseca video o nekom tamo, uh, recimo ko je najveći sada uh, Balkan Tech Kripto možda ću reći krivo, mislim da čovjek ima 55-60 tisuća followera nisam bio na njegovom kanalu sad pa ne znam kad sam ja krenuo s kanalom kad sam ja krenuo sa svojim kanalom uh, Balkan Tech Kripto je imao uh, 18 tisuća followera znači, kad sam ja krenuo sa svojim kanalom Balkan Tech Kripto je imao je imao 18.000 18 followera. Jel tako? Danas, Balkan Kripto ima 55, opet kažem, ispričavam se, možda 60, možda 70, možda je, nisam gledao, ja sam došao do 30 i 33 mislim da je. Nikad, nikad u ovih nekoliko godina ja nisam u svoja usta uzeo Balkan Kripto kanal. Nikad. Možda čovjek, ja ne gledam njegova videa. Možda čovjek o mene misli sve najgore. Možda me pljuca, možda me blati. Možda nemam pojma. Nikad sebi nisam dao za pravo da prozivam njega, a poznavajući YouTube algoritam, da prozivajući njega jer je on, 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 je obradio projekt XY i da ja sad idem u kontru XY je prevara jer znam da će mi donijeti od njegovih u tom trenutku osamnaest tisuća, da ću odmah ići na 2 tri tisuće gore. Pa kad je on bio na 30, a ja na, ja na 14-15 da snimim video protiv nečeg što on priča pa da mi donese. Pa kad je ona 40, a ja na 28, pa da ja snimim video protiv nečega što on objavljuje, pa da meni donese followere, jer YouTube-ov algoritam izbacuje moj sljedeći video. Vi ste na njegovom kanalu, ali vam nudi moj, jer se ja bavim s njim. Nikad ovog čovjeka, kojeg poštujem, respektiram, koji je jedan od najvećih, najveći u biti na, na Balkanu, koji je kripto donio ovdje, i u jednu jednu svoju rečenicu nisam stavio. to je to zove poštovanje prema onome što čovjek radi i poštovanje koje možeš odvojiti od onoga o čemu čovjek priča. A ja ne znam o čemu čovjek priča kad sam ja u pitanju i ja ne mogu steći mišljenje uopće na osnovu toga je li on o meni misli nešto pozitivno ili negativno. Ako ste mali youtuber i imate 500, 600, 1000 followera i želite jako rast, ali želite dobiti ono najgore iz kripto zajednice, one ljude koji ulažu 2-3 dolara, koji po cijele dane vise na Facebooku, na Telegram grupama, na komentarima, koji su gnjevni, koji mrze sebe jer moraju danas ići na posao 8 sati, koji mrze svog šefa, koji mrze banku gdje su dužni kredit, koji mrze, nisu spremni raditi na sebi kojima su svi krivi. Ako želite dobiti one najgore iz te mase, e onda morate ići sa hejtom onda morate ići sa hejtom, morate ići sa mržnjom, morate ići sa sijanjem mržnje na sve strane i onda iz toga ugrabiti sebi takav profil ljudi. Da li je to u cijelom svijetu tako da svi ostanu zaglavljeni onda u, u tom nekom, u tom nekome, uh, da im zakoči rast uh, YouTube i ne mogu ići dalje, ja ne znam. Ali ja neću hejt, kod mene nećete dobiti hejt nikada, Kod mene nećete dobiti mržnju prema nikome, kod mene nećete dobiti prozivanje prema nikome, kod mene ćete dobiti samo ono što radim od prvog dana do danas. Možda nekad i pogriješim, ispravit ću se, korigirat ću se, ukažite mi što radim krivo, ja ću to popraviti, jel me razumite? Ali da ću ići sa hejtom, kao strategijom, nema šanse. Nema šanse. Što vam ta strategija može donijeti? Samo na brzinu brzo followere i to je to. Ja sam to dobio prvih 4 5000 na Pi Networku. I što nakon toga? Moraš početi objavljivati sadržaj. Ne možeš cijeli život pljucat po Pi Networku. Tako i ovo. Pljucat po Juri je dobra poluga da dobiješ followere i zato vas molim, zato vas molim još jednom, ono što nisam napravio dugo, ja vas molim, zapratite ovaj kanal obavezno. Znači, obavezno. Molim vas, zapratite Pogledajte ovu ovdje recenziju, kriptovaluta i kripto, FIFA World Cup, ne kupuj, ne kupujte jer je to prevara, a Jura je plaćenik. Fan tokeni su prevara, osim ako se radi o Laciju, Portu i sličnim projektima, onda nisu prevara, je li tako? By the way, možda me čovjek samo mrzi, možda me mrzi zato jer je ovaj, zna da ja navijam za hajdu on je iz rijeke, evo i šalica na huligan pero, huligan pero, on ovaj, je veliki navijač hajduka. Ovaj, jednostavno mora sam to izbaciti sebe. Mora sam to izbaciti sebe i mi da se na ovakav način opet neću oglašavati, oglašavati godinama jer e, nema smisla, nema potrebe, stvari koje ne možeš kontrolirati, bolje se s njima ne baviti. Razumijete? E, ne mogu ja to kontrolirati, hoće svaki dan neki novi klinac se nakačiti i, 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 i staviti metu na čelo i, i tako dalje treba se baviti kvalitetnim stvarima, treba se baviti kvalitetnim projektima. Nismo mi ovdje, uh, nismo mi ovdje da zabavljamo mase, mi smo svi u ovom kripto svijetu da zaradimo novac, da zaradimo novac, da ne moramo sutra raditi, da se ne moramo s ničim baviti i mnogi od nas koji su to uspjeli, koji su uspjeli da nemaju šefa nad glavom, koji su uspjeli da se ne moraju ujutro buditi u 7 sati, pogledati se u gledalo, mrziti sebe, jednostavno želimo to i ostalima. Želimo i ostalim. I kad ja kažem uh, da ide maksimalno 10% uh, u rizična ulaganja, maksimalno 10%, kad kažem unutar tih 10% koja su moja ulaganja, e onda vi izvučete opet taj jedan i kažete on je prema rant, pa, pa nisam ti rekao da ideš na all in. Nisam ti ništa savjetovao, jer ja nisam financijski savjetnik, ja nisam kripto savjetnik, ja nisam uh, nikakav savjetnik, nisam ovlašten da dajem savjete. U ovih nekoliko godina dobio sam tisuće poruka, od ljudi koji žele zajedno sa mnom investirat novac u kriptovalute da će mi dati postotak od profita da im ja složim portfolio. Evo vas je tu preko 30 tisuća. Neka se javi jedan jedini s kim sam prihvatio tu suradnju. Ne postoji ga. Nema. Nema. Jedan jedini. Nikad nikom nisam sastavio portfolio. Ne, ja igram ovu igru samo za sebe. Ja nudim informacije. A ti kopaj traži, njuškaj. I onda ti donesi odluke u što ćeš ti uložiti, u koji projekt ćeš uložiti novac, u kojem pravcu ćeš ići u ovom kripto svijetu, da li ćeš hvatati lovu na šitarama, da li ćeš ići u rizične projekte, da li ćeš ići u, u, u velike projekte. Ti odluči. Ti odluči. Ista stvar je sa, sa, Validusom, kad, da dođemo i do toga. Ja sam svoj vlastiti novac stavio u Validus. Svoj vlastiti novac koji ne prelazi, koji ne prelazi 10% mojih rizičnih ulaganja. I to sam vam rekao. Znači, ovo je 10% mojih rizičnih ulaganja. Jedan, jedan dio tu je validus. Jedan dio je tu audius. Jedan dio je tu meta hero. Ali oni svi zajedno ne prelaze 10%. To što sam ja odlučio o, o, dati ovaj dio ljudima da oni s mojim novcem tradaju, da me isplaćuju dobit, zato jer ja vjerujem da, to, da će to isfunkcionirati. To je moja odluka. I opet, najlakše je snimiti video Jure Prevarant. I to je to. Ja tu ne mogu ništa. Ja tu ne mogu ništa. Ali to je moja odluka. Ja sam vama rekao što sam ja odlučio. Dajem vam informaciju. Ako ćete vi, možete. Ne morate. Sutra da Meta Hero propadne. Ja imam dva milijuna komada Meta Hero. To nije za jebancija. Meta Hero da propadne. Audius da propadne. Validus da propadne. Da svi zajedno propadnu. Svi zajedno. Kardano da prođe dobro, ja sam u jebenoj lovi. Jel me svačate? Samo Kardano da prođe dobro. Ja igram tako ovu utakmicu i spreman sam. Evo, Hrvatska je, jučer prošla na penale. Hrvatska je primila nekoliko golova. Znači, ja sam spreman u ovoj kripto utakmici primiti golova koliko god treba, ali da pobjedim utakmicu. I ja ću je pobjediti, pobjeđujem je i već sam je pobjedio. Tako da, ali vi, ako želite hejt, E onda se hvatate za slamku i derete, derete, derete po tome u nadi, u nadi da ćete na osnovu tog hejta dobiti veliki broj, veliki broj followera kojima ćete onda vi, kojima ćete vi onda kasnije ovaj, objašnjavati što želite da je Jure Karamarko jedan veliki prevarant i tako dalje. A nisi rekao, ime opet se vraćam, pazi ovo, a nisi pokazao ljudima ovaj kanal. Crypto Express, kad si već tražio plaćene reklame od hns -a. zašto, evo, Evo, ja sumnjam da je na ovom kanalu plaćena reklama. Zato je Crypto Express jedan od najpoznatijih kanala na svijetu sa fake followerima, sa fake followerima i fake, fake ovim fake like i fake pregledima i evo neko je nasijao iz projekta vatreni na ovaj ovdje prije 11 dana znači Crypto Express na engleskom jeziku objavio recenziju tokena vatreni. i ovo je ne mogu sad tvrditi 100%, ali po mojoj procjeni 99 99,999999% da je ovo plaćena suradnja. Jer ovaj čovjek objavlja isključivo na takav način. A vatrani na kanalu Kripto Teme ništa nije plaćeno. Ja znam da bi mnogi voljeli da tamo vide da je plaćeno i da imaju još jedan dobar argument. Međutim, ovaj, ovdje nastavljamo samo sa ljubavi, samo sa mirom samo sa dobrim vibracijama bez hejta nema nervoze nema stresa a vas koji želite hejt koji želite nervozu koji želite pljucanje koji želite uh, da možete dati sebi za pravo da nekome uperite u, u, u prstom u, u lice i kažete on je prevarant on je plaćenik i tako dalje bez ikakve znači uh, kako se to kaže bez ikakve odgovornosti znači doći negdje i reći negdje on je plaćenik od hns onda svakako zapratite ovaj kanal jer ovaj tu takve stvari prolaze, tu je to moguće i naravno da postoji publika koja u takve stvari vjeruje, tako da od srca to ovdje nećete pronaći. Mi ćemo nastaviti dalje s kriptovijestima, s kriptotemama, sa kriptovalutama, sa puno novih ideja, projekata, ne, ne stignem ni ja sve, puno toga. Ja sam vam rekao u sjećnju, u siječnju sam vam rekao ovaj, kriptoteme, web stranica news portal da se lansira. Platili smo to puno novaca, napravili su vrhunski projekt, još uvijek projekt stoji nepokrenut jer još nemam ljude koji će pisati članke, koji će raditi taj posao i tako dalje. Razvijamo ovo ozbiljno, dižemo ovo na neku e, malo veću razinu još, nadam se da ću uspjeti u idućoj godini napraviti sve ono što nisam stigao u ovoj, a to, ko će se valjati u blatu, zaista ne, ne želim komentirati, jer u, u, konačnici ako oni uživaju se valjati sa svinjama, svinja uživaju u valjanju u blatu, pa nek se ljudi valjaju, bože moj, mi nećemo svakako. Ja vam se ispričavam ako se došli do ovog dijela videa, želim vam se ispričati od srca što uopće morate slušati ovakve stvari i što se mi uopće moramo baviti ovakvim stvarima ovdje na kanalu, ali eto, morao sam i sad ću naravno, pošto sam odužio, volko morat snimati drugi video sa kripto vijestima jer je ovo već otišlo uh, u širinu. Tako da ljudi, educirajte se, pronađite edukaciju, grupa Crypto Insider, mnogi drugi kanali i kad, kad se naučite, kad budete znali kako stvari funkcioniraju, nikad vam nitko neće moći prodati foru na koju ste možda čak i pali da Jure plaćeni kod haenesa a da je token vatreni nešto što ja sponzorirano promoviram. Hvala vam lijepo, vidimo se.